Bok, sigurno se pitate kakav je ovo kadar. Pa ružan, a bio je ovakav. Nemam komentara. Evo, malo sam se ugrijao pa da vam konačno kažem zašto sam tu. Danas nema neke velike priče, ovo je jednostavno čaroban kraj za mene, pa da podijelim to sa vama. No, to ne znači da neće biti edukativno. Ne, danas ne idem gore, danas je dan za prirodne ljepote, vidimo se na Belskom izvoru. Mislim da danas po prvi put ovdje neću piti izvorsku vodu, -8 stupnjeva i trebam nešto toplo. A vi uživajte u ledenoj čaroli Belskog izvora i Belskog dola. Vidimo se.